našim kadetima, našim novim časnicima upućujem iskrene čestitke u ime svih pripadnika Oružanih snaga koji nemaju privilegiju kao ja danas biti ovdje s vama. Današnji dan obilježava, mogli bi reći, jedan veliki uspjeh vojnog školstva. Međutim, prije svega i uvijek, to je vaš osobni uspjeh, vaše osobno postignuće i s punim pravom imate, možete biti ponosni na to. Današnjim danom postajete časnici Oružanih snaga Republike Hrvatske. Današnjim danom država vas ovlašćuje da sudjelujete u obrani domovine i da vodite vojnike u postrojbama koje će vam biti dodijeljeni. Odlučili ste se da vaš poziv bude vojni poziv. Vojni poziv je težak, zahtjevan, ponekad rizičan, ali i pun prilika. Na vama je da svojim radom, zalaganjem te prilike iskoristite. Trudite se biti ambiciozni, uporni, marljivi. Budite natjecateljski raspoloženi i to vam garantira da ćete u svojoj vojnoj karijeri biti uspješni. Hvala, domovini vjera! Hvala, domovini vjera!